Ja bih mogao reći da danas ovdje u Ljubuškom u stvarnosti se pojavljuju neke slike iz moje mašte iz djetinjstva. Tada smo mi i moja generacija zamišljali Đorđa Čuvala koji se negdje tamo na drugom kraju svijeta tom nevjerojatnom snagom i sintezom duha i snage i tijela bori protiv najvećih i protiv najjačih. Ja sam rođen u Kanadu, živim u Kanadu, ali za uvijek komad od moje srce, komad od moje duše, ću ovo da uvijek biti ovdje na spomenu. Ovi dan ću, I'm very proud, how do you say proud? Ponosan. Ovi dan ću, ja imam dosta ponosan. Ovo je sinsko. Eto ga. Malo stisniti, ne? Aj sad. Moj vijek, ovo ćeš sliku dobro praviti. Generacije. Hvala.